Pa ja ne bih tu govorio toliko o pritisku. I mislim, jasno da je sve moguće u tim utakmicama. Međutim, mislim da će se Cedevita iskoristiti taj domaći teren. Jer Zvezda je imala veliki pritisak i veliku prednost svog terena, prije svega u rasprodanoj dvorani. I sve to jasno da je to jedan vjetar u leđa igračima. Međutim, u Zagrebu će tu Cedevita biti u maloj prednosti. I vjerujem da će to iskoristiti i da ćemo odlučiti se onda u Majstorici u Beogradu. Što ako Cedevita kojim slučajem ne uspije? Mislite li da je to neuspjeh za klub? Pa neću reći da je to neuspjeh. Cedevita je napravila dobar rezultat ove godine. Plasman u 16. Euroligi je čak bio, možda rečeno, iznad očekivanja kad znamo koje su velike momčadi ispane. Recimo Milano koji je tu investirao sigurno 5 puta više u momčad nego što je to imala Cedevita. I mislim, s te strane je to dobar rezultat. A ovo tu je sve moguće. Eto, jučer je Budućnost koja je bila apsolutni favorit, broj 1 u ligi, izgubila u Sremskoj Mitrovici. I ispala, ne? Ali ide se dalje. I mislim, jasno da je ljepše doći u finale, ali ako se ne uspije, učinjen je korak dalje. Znači, dalje u...